Cijenjeni slušatelji, opet uzmite svakako olovku u ruke i papir. Sad bih htio nekoliko konkretnih možda načina reći, osobito za one koji su možda teže zapali u zlo, gdje je duša teže već razorena i jedva da mogu sami skupljati nekako komadiće svoje duše i staviti ih u cjelinu, a to znači iscijeliti. Temeljna duhovna terapija, da tako kažem, temeljna komunikacija duhovnog zdravlja jest prihvatiti Božju bezuvjetnu ljubav. Naglašavam, prihvatiti. Svi smo mi učili da Boga treba voljeti svim srcem, svom dušom i svim umom. I pitam se, tko to od nas može voljeti svim srcem, svom dušom i svim umom kad smo teško izranjeni? I zato vidite, to je starozavjetna premisa i starozavjetna zapovjed, da moraš voljeti Boga svim srcem, svom dušom i svim umom. Zašto? Jer upravo Bog htio da Izraelcima jasno pokaže, gledajte, ne možete postati dobri sami. Gledajte, ne možete ispuniti ni jednu moju zapovjed. Gledajte, stalno ste nevjerni, zato odlazite u progonstvo. Gledajte, krvavo doživljavate kako vam je teško vjerovati. Za vas se vjerovao Mojsije, zato vas se izveo iz Egipta i proveo kroz Crveno more i kroz pustinju, ali vi ne možete. Povjerovao Jošua, zato vas oslobodio, ali vi to ne možete, oni su imali malo snage. Povjerovao je Gideon, pa je izbavio i on, ali vi to ne možete. To je zapravo htio pokazati. I zato u Novom Zavjetu imate suprotno što se kaže. Sveti Ivan kaže, mi ljubimo Boga, zašto? Jer je on prvi ljubio nas. E to je ono. Najprije Bog ljubio mene, od trenutka začeća. Pa me učinio kršćaninom, pa me učinio da sjedim na ovom radio govor, pa mi dao da živim, pa da dođem u nebo kod njega. Najprije on mene ljubio. Najprije on išao za mene umrijeti, nije rekao ti moraš sebe otkupiti, idi pa se kaj. Nego on ide uzeti moje grijehe i umrijeti, da ih uništi i ubije. On je zloga uništio i prema tome u njemu je, u Bogu je moja zaštita protiv zloga. Agape, dakle, znači bezuvjetna Božja ljubav, to je prvi, dakle, lijek, ili via caritatis, kako to zovemo također. A to je svijest koju nam je Isus rekao, kao što je Otac ljubio mene, tako sam ja ljubio vas. Ostanite u mojoj ljubavi. Shvatite, nemojte pokušavati voljeti Boga, jer to nećete moći. Vapiti za Bogom možete. Vapiti da ga možete voljeti, moliti ga da možete ga voljeti, to da. Ali prvo da možeš uopće i vapiti i moliti bilo šta, najprije prihvati Božju bezuvjetnu ljubav. Bog stoji na početku svega, on je bitak, apsolutni, on stoji na početku stvaranja. Od njega sve potječe, od njega si se primio. Što imaš da nisi primio, kaže sveti Pavao. Prema tome prvo što na ovom treba biti duboka zahvalnost. Ti si mene volio i ti mene sada voliš. Dakle, postoji Božja bezuvjetna ljubav. Postoji Isusova ljubav u kojoj on jasno kaže, nisam došao suditi svijet, nego spasiti svijet. Prema tome, nemoj čim dolaziš Bogu odmah gledati na svoje grijehe i reći, joj, ja sam nedostojan. Nije istina da nisi dostojan. Sam sebi lažeš. Jer te Isus učinio dostojnim. Ti si u njemu i on u tebi. Jer si povjerovao ljubavi koju on ima prema nama. Mi smo povjerovali ljubavi koju Bog ima prema nama, kaže sveti Ivan u svojoj prvoj poslanici. Povjeruj da tebe Bog voli, da tebe Bog želi u nebu, da ćeš ti biti u nebu. Govori si to. Govori da Bog uživa u praštanju. Govori da je Bog došao da uzme tvoje grijehe, da ih je odnio, da je desnom razbojnika učinio svetim i da će tebe još svetim. Gledaj kako Isus činio velika djela, velika čudesa i tebi će učiniti. Povjeruj ljubavi koju Bog ima prema tebi. Prihvati bezuvjetnu ljubav. Nemoj se praviti lažno ponizan kako si ti grešan i nisi dostojan Božje ljubavi. To Bog zna prije tebe. Nemoj se praviti važan. Ali budi istinit, a istina je ovo. Ja ne mogu do Boga, ali Bog može do mene i onda ja mogu k njemu. Ja ne mogu protiv grijeha, ali on može, on je pobjedio moj grijeh i ja mogu biti čist. Zato sam čist što mi on prašta, ne što se ja popravljam. Čist sam što mi on prašta. I kad mi oprosti, njegova milost ulazi u mene i tada ja postajem pobjednik nad grijehom. Tu logiku zapravo treba dobro poznavati, poštovani slušatelji, kako biste bili zdravi. Dakle, prvo je prihvati od trenutka začeća do danas Božju ljubav. Gledaj što imaš, a da nisi primio.
Drugo je takozvana pistis via, dakle, fidei, to znači, ili fiducija, to je dakle vjerovati Bogu da te voli. Povjeruj. Što to znači povjerovati Bogu? To znači gledati u njega i shvatiti, Bog ne može nikada nikada lagati. Bog ne može nikada zločiniti. Bog dakle ne može mene na bilo koji način prevariti. I on samo traži od mene da mu vjerujem. Tko vjeruje, ima život vječni. Ne boj se, samo vjeruj. Vjera je temelj spasenja, kaže Sveti Pavao i kaže nam crkva. Vjera. Vjera znači povjerenje. Ne možeš ići u prijateljstvo s nekim ako ne vjeruješ tom čovjeku. Ne možeš ići u brak ako ne vjeruješ tome s kime ideš u brak. Ne možeš ići u kompanjonstvo sa nekim, dakle osnivati neku firmu s nekim ako ne vjeruješ onom drugom. Ne možete zajedno sjediti na jednom mjestu ako ti ne vjeruješ drugom. Vjera je dakle povjerenje u dobro koje ima u nekome. Budući da je Bog apsolutno dobro, dakle možeš imati totalno povjerenje. Biće dobro. I nemoj se bojati onda, kao što mnogi ljudi kažu, ej, ako ja sad vjerujem da je Bog samo dobar, onda znači da je onda sam nekakav dobričina i baš sam briga, ja mogu činiti zlo, ali on je dobar, pa ću mi spati. Ma to su gluposti. To su teške gluposti kad neko tako misli, a mislimo svi tako. Zašto su to gluposti? Pa zato što smo svi svjesni. Bog ne može mene bez mene spasiti. I ako se ja ne kajem za grijeh, Bog ne može uzeti moj grijeh i mene spasiti. Jer Bog je mene stvorio slobodno, ja mogu Bogu reći ne, točka. Ja odlučujem ću ići u pakao, a ne Bog. Bog me hoće spasiti. Ali moja sloboda odlučuje. Prema tome, ne može mene Bog spasiti bez mene. Jer Bog bi bio zao i lagao bi na neki način kad bi išao mene spasiti bez mene. Prema tome, ako ja mislim, aha, Bog će mene spasiti makar ja činim zlo, to je glupost. Tu nema spasa. Ja se moram opredijeliti. Ja hoću biti dobar Bože. I tada me Bog spašava. Ako sam pao bunar, ja moram reći, viknuti gore, ja hoću van, nisam došao dolje čistit bunar, nego sam pao. I onda će me oni izvući. I kad vjeruju da će me izvući, zato vičem gore. Takav je Bog. Bože, pomozi. Ja hoću biti dobar, ja hoću van iz tog zla. Ja hoću živjeti. Evo, to je drugo, dakle, što nam treba pisati povjerenje u Boga. Hajmo postati večeras prijatelji svemogućega Boga. Zamislite, apsolutna dobrota, apsolutna nježnost. Apsolutno čisto, sve je to dobro. Joj, što je dobro. Ajmo večeras skočiti u zagrljaj Bogu reći, joj, što si pravi. Pa ga grliti i grliti. Sve do jutra. I do sutra i prek sutra. Ajte pokušajte, poštovani slušatelji, već jedan puta povjerovati ljubavi Božoj. Jer mi strašno vjerujemo u zlo i grijeh. I niko od nas ne vjeruje da smije k Bogu. Svako misli, ako skoči Bogu da ga zagrlje, on će me odbiti. A to je kriminal. A Bog uživa da ti hoćeš k njemu, a to znači ti se kaješ. Ti si kao izgubljeni sin koji kažeš, oče, evo, sad sam u droncima, sad sam ostao kosti i koža, gledaj kakav sam, sad bolestan, umirem. A otac se sletio, kaže Isus, i izgrli i izljubi svoga sina. E takav je Bog. Ali ti moraš željeti da se to dogodi. Ti moraš imati povjerenja, ma primit će me moj otac, makar sam ovako uvijek bio samo zao. Ma da ne znam koliko sam griješio, otac se on će primiti, oče, žao mi je. I trči njim u zagrljaj. Kako bi bilo dobro kad bi danas bar Peter od nas koji slušamo ovu emisiju skočilo od svog vrata. Znam, ja vjerujem da bi se cijeli svemir uzdrhtao i svi anđeli drhtali od sreće i pjesme i klicanja. Evo ljudi počeli vjerovati da ih Bog voli. Vidite, to je temeljno naše pitanje. Da li, mi se zovemo vjernici, ali da li smo to? Biti vjernik znači vjerovati da me Bog voli. I da se njemu uvijek smijem vratiti. Da uvijek kad go reklim žao mi je, ja sam kod njega. I da uvijek kad se odlučim za dobro, uvijek kad se kajem i odbacujem zlo, njegov sam i on će me sigurno povesti vrlo visoko. To je drugo. Treće je takozvano eirene. Eirene znači pomiriti se s Bogom. Pomirenje. Pomiriti se znači nekoga zamoliti, oprosti mi, žao mi je. Reći Bogu, ali i ljudima oko sebe. I drugo, pomiriti se znači, oni su mene povrijedili, reći, ništa za to, želim ti opet biti prijatelj. Znam, povrijedio si me, ali zaboravimo to. Opraštam ti. Ajmo biti prijatelji. I tad si dobio i sebe i njega, izbacio si zlo iz sebe, a ovoga si prijatelja dobio da se obratio, da te više neće vrijeđati. Vi ste postali opet prijatelji. To dakle da možemo praštati je vrlo teško. I tu morate poštovani slušatelji stotinu komadića dobra skupiti u sebi da biste mogli. Najprije u sebi vidjeti puno dobra, da biste mogli onu uvredu nadvladati koju je netko
govorom ili koji način vam stavio vaše srce, povrijedio vas, otvorio ranu. Najprije u sebi vide dobro, a onda u njemu tražiti neko dobro, a onda reći u dubini tebe znam da ima neko ko je za mnom i za mene, znam da tvoje dubine me vole. Te tri stvari, dakle u sebi vidjeti dobro, tada zapravo ona rana postaje sve manje koja te boljera. U njemu koji te povrijedi vidjeti nešto dobro. A onda na kraju treće, znam tvoje dubine me vole. E tad ćete uspjeti uvijek oprostiti. Tad ćete osjetiti da ste izliječeni, e tad se može oprostiti. Onako ćete uzalud govoriti, opraštam, opraštam, a duša jauče i kaže kako ću oprostiti kad još uvijek krvari moja rana. To je dakle način kako da liječimo svoju dušu. Na način pomirenja. Jako je važno i ovo, poštovani slušatelji, prije nego ideš spavati, zagledaj se u duhu u sve ljude koje si danas sreo. I onda im reci, oprostite mi, žao mi je. Žao mi je prvo zbog toga koga sam povrijedio, ali još više mi žao zbog toga što sam mogao napraviti dobra vama, a nisam. Mogao sam reći neku dobru riječ, nisam. Mogao sam nekome dati nešto, a nisam. Žao mi je. Dakle, ne samo dijelom da si povrijedio, nego i propustom, to još gore. Znate kolika djeca pate i ubijaju se zato što ih roditelji nisu voljeli, jer su propustom napravili zlo. Nisu nikad nikako zlo radili. Znaju toliki nama hagiju pacijenti reći, ne, naši roditelji su nas voljeli. Ja kažem, znam. Ali su propustili bezbroj stvari koje si ti osjetio sada da nemaš i ne možeš zbog toga biti pravi, nego se ubijaš. I depresivan si, i ovisnik si. Zato dakle, svaku večer znati reći, oprostite. Zbog propusta i zbog onog što sam učinio zlo vama. Riječima, djelima. A onda drugo reći, ja vama opraštam. I onda na ova tri načina vidi da u tebi postoji prepuno dobra i da ne znam ko te pokušao poniziti, znaš, ne, ja imam zdrave noge i ruke i tijelo i dušu, ja zdravo mislim, ja zdravo molim, ja zdravo živim. A ne, ja imam oko sebe dobre ljude koji me vole. O, ja sam dobar. Dakle, što više skupi toga koji tebe vole, koji su tvoji, pa ćeš osjetiti kako rana nestaje. A drugo, u onom čovjeku reći, pa na njemu ima dobra, ovo, pa ćeš onda moći njemu oprostiti radi tog dobra na njemu. A onda na kraju sam rekao, tvoje dubine me vole. Na večer to recite svima koji su vas povrijedili i svima koji su propustili da vas vole. Osobito vi starice koje se osjećate same sirote, niko vas ni nazvao, ni unučad, ni kćeri, ni sinovi. Vi ljudi koji ste u zatvoru, niko na vas ne misli. Vi koji ste u bolnici, vi djeco koji ste sami, vi mladići i djevojke gdje nikako da se udate i oženite, nikako da dođe pravi partner. Svi koji patimo na stotine načina. Ti koji voziš teški kamion, dolazeš iza ponoć, a ne dočekate ni žena, ni djeca, ni niko, sam. Lijegaš na tvrdu postelju, opet sutra na isti posao, užas te uhvati, da nema niko ko bi bio na tvojom mjestu. Oprosti i vidjet ćeš kako će nježnost Božja, ali mnogi ljudi će ti pokazati nježnost, doći u tebe i bit ćeš nov čovjek. I četvrto je dinamis. Zvali smo tako, dinamis terapija, ili to je dakle snaga via deliberacionis, to znači odlučiti se za dobro i onda se odreći zla. Odreća se đavla, satone, grijeha, odrećam, dakle nemam ništa s njime. To ono što smo rekli, ignorira ih, odreci se. A onda vjerujem u dobro, u ljubav, u Boga, ja vjerujem. To je ta, dakle, ono što činimo kada obnavljamo krsne zavjete, sjetite se na Veliku subotu na večer, kod prve pričesti i kod mnogih drugih prilika obično u životu što crkva čini direktno. I na kraju je onda takozvana via gracija, to znači izmoliti ono što ne možemo. Ako ne možeš postati drugačiji i bolji, izmoli to. Sveti Augustin kaže, ako vidiš da si zaređen za svećenika, a nemaš zvanja, vidiš da si u krivo zvanje ušao, onda moli da ga dobiješ. Htio bi biti časna sestra, a nemaš zvanja, izmoli. Htio bi naći neku djevojku, mladića, da se oženiš, da imaš to zvanje, da stvaraš nove ljude, da za nekoga živiš, da tvoj život dobije smisao, biti za drugoga. Izmoli, ali uporno moli. Pa ako treba, oderi koljena od klečanja, ali izmoli, isplati se. To su velike stvari, jer to je život. To su neke, dakle, od velikih, dakle, ovih pomoći koji će nam pomoći. Zatim još nešto. Svi mi kršćani, svi, dakle, koji slušamo radio, smo vjernici, idemo nedjeljom na misu. Pokušajte misu tako iskoristiti da u njoj vidite tri glavna dijela. Na početku misa je pokorničko
Slavlja to znači tad se kajemo za grijehe i opraštamo jedni drugima, a iza toga je onda čitanje Božje riječi i tumačenje u propovjedi. Taj cijeli prvi dio, dakle, to je Isus Krist. On dolazi oprostiti grijehe i on je riječ Božja, on je navještao Božju riječ. To je dakle prvi dio gdje s Isusom se susrećeš u svetoj misi kad dolaziš. Dolaziš k njemu, znači dođeš u crkvu i daješ mu svoje grijehe. Joj Isus, evo ti ovaj i ovaj, gle ovo je prljavo, gle ovo je odvratno. Znam da ne smiješ ući u svetu misu prljav i dronjav, moraš biti nov. Evo Isuse, evo me, molim te, tvoja kaplja krvi neka padne na mene, neka me učini bijelim, čistim, slobodnim. A onda slušaj Božju riječ, reci Isuse, dobro si govorio, tako želim živjeti. To je dakle prvi dio svete misli, gdje uranjaš u Isusa Krista, s njime se spajaš, postajte prijatelj. A onda u drugom dijelu, na prikazanje, kad svećenik prikazuje, sjedite se kruh i vino, i podizanje, ta dva dijela, dakle, onda je to Duh Sveti. Jer Duh Sveti je dar Božji. I mi darujemo Bogu kruh i vino, mi darujemo, dakle, postavimo slični Duhu Svetom. A onda u podizanju sam Bog to čini da to bude tijelo i krv Kristova. I mi zato trebamo kod prikazanja darovati sebe, svoj život, svoje bolesti, svoje imanje, sve se sve. A onda će nam to Bog preobraziti, učiniti zdravim, svetim, čistim. Jer Duh Sveti tad na podizanje dolazi na darove i zato svećenik kojeg polaže ruke na to i moli gospodine rosom duha svoga posveti ove darove. I to se sve preobražava. To je drugi dio sveta misle gdje dakle Duh Sveti ulazi u nas. To je prekrasno. Sjetite se, najprije Bog poslao Isusa Krista da nas spasi. To je dakle početak mise. Njega najprije zato susrećemo ovdje na zemlji kao spasitelja. Iza njega je poslao Duha Svetoga. To je dakle drugi dio svete mise, prikazanje i podizanje. A onda treći dio, Bog Otac, dolazimo k njemu gore, na vrh dakle. Počinjemo sa očenaš, dakle, to je ono, molimo Isu molit, očenaš, dakle, Otca zazivamo. I onda dolazimo k Otcu, da nas On, dakle, On nam daje Isusovo tijelo, On nam daje Duha Svetoga, mi postajemo novi ljudi i odlazimo sasvim novi kući. I važno nakon toga što nas Otac Nebeski, dakle, skroz na novo stvorio i mi idemo kući, a pričestili smo se, sad je jako važno ići uvijek kući da svjestan si ja, sad je Isus u meni. Jer Isus je rekao, tko jede moje tijelo i pije moju krv, ostaje u meni i ja u njemu, ostaje. Dakle, nemojte zaboraviti, ići ćete preko praga crkve, nema Isusa, idem doma, gdje si bio na misi i ništa, kriminal. Gdje si bio na misi i... Evo Isusa, Isus je došao u naš stan. Onda reci Isuse, Isuse, evo ti, pogledaj malo u naš frižider, ima nešto. Pogledaj naš stol, Isuse, aj sjedi za stol. Pogledaj moje ormare, Isuse, jel trebam nekome dati? Što da ja danas obučem? Pogledaj se, ovo su moje knjige. Pogledaj, Isuse, naš pod, pogledaj naše tepihe, pogledaj naše žarulje, pogledaj moja kola, Isuse, pogledaj ova kolica naše djece, pogledaj ovo igračke moje djece. Vidjet ćete kako će i djeca i kuća i stvari biti presretni. Došao je Bog u vašu kuću. Načinite to, molim vas. A zamislite i to, dok dolazite kući, pa vi ćete ostati, kod da se sve vrbe i cvjeto i svi se klanju prema, joj, ide Isus kroz naše mjesto. Sve će vas kuće blagosiljati, jer vi njih blagosiljate, jer Isus je u vama i kod on prolazi, to je blagoslovljeno. Evo, to je opet jedna temeljita, dakle, jedan lijek, komunikacija, dakle, zdravlja, koju možete svake nedjelje napraviti ako idete samo nedjeljom na misu, ako idete svaki dan još bolje. I probajte ponijeti nekad, makar jednu svječicu ili neku baterijicu, makar i u džepu zapali ili pred tobom pa reci ja sam tabernakul, samo da te podsjeća. Ili bar kad dođete kući upalite svijeću, recite joj, ovo je profesor Ivančić rekao da me treba podsjećati, Isuse, ti si sad u našoj kući, ti si u meni, ti sad blagoslivljaš se, joj, će sad biti dobro. Kako ću vam biti sretni, zamisli. Pa samo Isu pokaže, Isuse, boli me glava, gle, moju baku bole noge, a gle, moga muža boli ova ruka, i sad gle, ovo moje dijete nešto boli ovo oko. Pa mi nismo svjesni, poštovani slušatelji, da kao što Isus došao u Petrovu kuću i izliječio njegovu punicu, kao što je došao onome kapetanu, izliječio njegovog slugu i onog sina i sve, tako on liječi nas. Ali zašto to ne uzimamo ozbiljno? Hoćemo od večeras? Nadam se. A onda se sjetimo, kad dođe nedjelja da ju slavimo, ona isto trojstvena, nedjeljom je Bog počeo stvarati svijet, to je Bog Otac, dakle njega pozdravi čim nedjelja svane. Odmah ujutro, Bože Oče, ti si danas počeo stvarati svijet. Drugo, Isus je tada uskrsnuo, dakle, Isus pobjedio grijeh i zlo, tada je počeo novi svijet, vječni svijet. Uskrsli smo, naše tijelo može s nama u nebo. Uskrsnuće, to je vrhunski blagdan. Isus je uskrsnuo u nedjelju. Treće, Duh Sveti je sišao na crkvu i ona je postala vidljiva, očitovala se, rodila se, kažemo mi to. Crkva, rođendan crkve,
To je nedjelja. Dakle, opet imaš Oca nebeskog koji stvara svijet, Sina koji otkupljuje svijet, dakle, koji tada uskrsnuo, i treće Duha Svetog koji posvećuje sve to. Tako će doživjeti nedjelju duboko, i kao jelo, i kao piće, i kao odmor, i kao šetnju, i kao razgovor između sebe. Te tri točke morate zapamtiti. Zatim još jedne tri točke, a to je ja mogu, ja hoću, ja vjerujem. Ja mogu jer sam Bože dijete, ja mogu činiti dobro. Ja hoću, odlučujem se da će ja biti ovakav kako je to rekla ova emisija. Treće, idem činiti. I još možda bi bilo dobro jednu rečenicu Svetog Pavla zapamtite. On je govorio, znam kome sam povjerovao. Znam kome sam povjerovao. To mi se tako rečenica sviđa, cijeli mi život prati. Znam kome sam povjerovao. I znam da će on učiniti ono. Dakle, kada se odlučiš za dobro, ja hoću. Ja mogu, ja hoću, ja vjerujem. Da reci, znam kome sam povjerovao. Ja znam da će biti dobro. Poštovani slušatelji, pa vi ćete biti prezdravi na jesen. Boji se susresti vas poslije. Ako zaista sebe volite, onda ćete to uspjeti. Evo vam još jedna trojka. A to je ovo, poštovani slušatelji, za ovo ljeto. Prvo, zavolite sebe. To znači, prihvati iz Božje ruke da si ti najljepše ono što je Bog imao za tebe. I nemoj se gledati izvana, ti si najljepše. Bog je za tebe umro, znači da si dragocjen. Prvo, zavoli sebe. Prihvati, gledaj sebe u ogledalu, gledaj sebe po svome tijelu. Gledaj sebe kako ti reagiraš, kako govoriš, slušaj svoj glas, kako vide tvoje oči, kako šmrčeš, kako tvoje usne se pokazuju, kako te bole leđa. Gledaj, to si sve ti. I reci, prihvaćam, to sam ja. I zagrli nekada samoga sebe, svoju glavu, svoje tijelo, svoju nogu, da, cijelo svoje biće. Zagrli te. Poljubite nešto u sebi. I reci, dušo moja, volim te. To je prvo. Drugo, kad zavolite sebe, onda ćete željeti živjeti vječno, spasiti sebe, jer voliš sebe. Želiš zauvijek biti. Tad ćeš osjetiti, bez Boga to ne možeš i tražit ćeš Boga. Tad ćeš ga tražiti svim srcem, svom dušom, svim umom. To je dakle to što je Stari Zavet već izrekao. Tražit ćeš ga čitavim bićem. A Bog kaže, naći ćete me, ako me budete tražili, čitavim srcem. Ovdje dakle ćeš željeti živjeti vječno, sad ćeš ga tražiti, moram te naći, pa ćeš ga tražiti u riječi, pa u Euharistiji, pa u ispovjedi, pa u ljudima, pa svugdje, gdje si Bože, trebam te. I onda ćeš samo jedno gledati, joj, divan je Bog, Bože, trebam te, pomozi mi. A onda ćeš jedan puta osjetiti, nešto mi fali, osjeća da se Božja vrata ne otvora. I zašto? Zato što nisam oprostio onom čovjeku, nisam se pokajao što sam povrijedio svog bračnog druga. O Bože, idem k njima. Ljudi, opraštavam. Oprostite vi meni. Tad ćeš vidjeti dakle da ne možeš k Bogu ako nekoga od ljudi ne voliš ili mrziš. Ljubite neprijatelje svoje, kaže Isus. Ljubite neprijatelje svoje. Molite za one koji vas progone. Dobro činite onima koji vas mrze. Kako je to dobro, Isus rekao. Tad ćete biti sinovi Oca nebeskog. Vidite, i kad ta vrata otvorite, treća, naputno ćete osjetiti, joj, počeo sam voljeti sebe, a gle, zavolio sam Boga i neizmjerno zavolio ljude. Gle, svi su mi prijatelji, nebo i zemlja. Evo, to je zapravo jedno čudesno ozdravljenje našeg čitavog bića. A sada vas malo puštam, ali možda bi trebalo još samo zadnje reći, poštovani, joj, dvije stvari su mi ostale. Prva, znak križa, to već znate. Rekli smo, ako napravite znak križa u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, da tada se zapravo događa to da primjenjujete Isusov križ na sebe i on vas otkupljuje. Drugo, osjećate kako vas taj križ oslobađa od svih tereta i grižnji savjesti. Treće, kako čitavo presveto trojstvo po tom križu ulazi u vas i vi ste, nosite čitavog Boga u sebi. To je jedno, a drugo je ona četiri koraka, znate ih već, kako druge promijeniti, tako da im oprostiš. Da moliš da ti oproste, da ih zavoliš i zahvaljuješ Bogu za njih.